Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Na početku VTV Dnevnika iz emisije izdvajamo. Počinje energetska obnova zgrade Čakovečkog pučkog otvorenog učilišta. Obilježeno 20 godina rada Varaždinskog utočišta Sveti Nikola. U Varaždinu održana tradicionalna manifestacija Bez zelja nema veselja. U Čakovcu je potpisan ugovor o energetskoj obnovi zgrade Pučkog otvorenog učilišta smještene u središtu grada. Investicija je vrijedna više od 800.000 eura. U Čakovcu je započela energetska obnova zgrade Pučkog otvorenog učilišta, važnog kulturnog i obrazovnog središta grada. Projekt obnove vrijedan više od 800.000 eura financiran je dijelom iz fondova Europske unije uz podršku Ministarstva kulture i medija Republike Hrvatske. Glavni cilj projekta je poboljšati energetsku učinkovitost zgrade kako bi se smanjila potrošnja energije i poboljšali uvjeti boravka za korisnike. Gradonačelnica Čakovca Ljerka Cividini ističe kako su zaposlenici Pučkog učilišta svojim radom i zalaganjem to uistinu i zaslužili. Što znači Pučko otvoreno učilište za grad Čakovec? Mislim da smo dokazali i pokazali u posljednje 3 godine da cijenimo njihov rad, da naravno cijenimo svakog zaposlenika i djelatnika Pučkog otvorenog učilišta i da projekte koji oni provode, da li su to projekti EU fondova ili cjeloživotnog obrazovanja i raznih prekvalifikacija koje su u današnje vrijeme dosta izazovne i česte, mislim da odrađuju korektno i nadasve na razini koju možemo samo poželjeti. Bez obzira na dobar tim ljudi koji odrađuju zadatke koji su pred njima i promišljaju o svima onima koje treba pripremiti za budućnost grada Međimurske županije pa i šire, naravno da su tu i prostori. Mislim da je ovo investicija, evo, razgovarali smo, najveća u povijesti Pučkog otvorenog učilišta. Ravnatelj Pučkog otvorenog učilišta Mario Zamuda naglasio je da je bilo mnogo izazova kod prijave samog projekta, ali da će im ova investicija pomoći u redovnom poslovanju jer će imati manje troškove energije. Imali smo mnoge izazove kod pripreme i prijave projekta, od skoro kod bijanja pa do raznih žalbi i svega toga, da smo na kraju uspjeli dokazati da je ovo javna ustanova, da se financira javnim novcem i europskim novcem, a ne samo novcem građana. Na kraju smo ipak dobili odluku o financiranju koja nam je onda skoro bila oduzeta, pa nakon toga ponovno donesena. Tako je bilo vrlo izazovno, nećemo reći problematično. Dobili smo odluku u 3. mjesecu i evo s današnjim danom potpisujemo ugovor o gradnji o energetskoj obnovi ove zgrade. Vrijednost radova je 865.000 eura sa uključenim PDV-om i ponosni smo što će ova zgrada biti u svojem punom svjetlu. Prema riječima voditeljice konzervatorskog ureda u Varaždinu Vesne Paskutini Juraga, školska je zgrada izgrađena 1902. godine i prva je građevina u Čakovcu izgrađena secesijskim stilom. Jako mi je drago da se ta neka slika Čakovca popravlja, mijenja, da se obnavljaju građevine, pogotovo da se daje pažnja toj secesiji po kojoj je Čakovec vrlo vrijedan i ima je mnogo na području grada Čakovca. Kao što je ravnatelj i gradonačelnica, kao što su već spomenuli, dakle, valorizacijom samog objekta utvrdili smo kako on posjeduje veću vrijednost, da nije samo zaštićen unutar kulturno-povijesne cjeline grada Čakovca, već je sada u tijeku izrada prijedloga za upis u registar kulturnih dobara, da on bude zaštićen kao pojedinačno kulturno dobro. Dakle, ovu zgradu planiramo zaštititi kao pojedinačno kulturno dobro. Direktor Međimurske energetske agencije Alen Višnjić, tvrtke koja vodi projekt, rekao je da će se obnoviti 1758 metara građevinske bruto površine zgrade. Rok za izvršenje radova je 9 mjeseci. Projektirane uštede primarne energije iznose 89%, godišnje potrebne toplinske energije za grijanje prostora 66%, smanjenje emisija CO2 90%, dok će se udio obnovljivih izvora energije povećati za 73%. Radovi kojima će se navedeni parametri postići obuhvaćaju dodavanje toplinske izolacije na dio vanjskog zida sa dvorišne strane, izolaciju stropa prema tavanu te zamjenu vanjske stolarije.
Također ugradit ćemo i 4 dizalice topline ukupne snage 200 kW koje će služiti za grijanje i hlađenje prostora, dok će postojeći plinski sustav služiti kao rezerva. Ugradit će se i ventilacija sa rekuperacijom zraka, mijenja se kompletna rasvjeta na objektu, te ćemo sa dvorišne strane, odnosno na krovu koji gleda prema dvorištu, ugraditi i fotonaponsku elektranu snage 15 kW. Od dodatnih radova imamo ugradnju koso podizne platforme, revitalizaciju postojećih zelenih površina te ugradnju stanice za punjenje električnih bicikala. Projekt je financiran iz mehanizma za oporavak i otpornost Nacionalnog plana oporavka i otpornosti 2021. do 2026. putem poziva na dostavu projektnih prijedloga energetska obnova zgrada sa statusom kulturnog dobra sa stopom sufinanciranja 100% ukupno prihvatljivih troškova. Puna dva desetljeća u Varaždinu djeluje Dom za žrtve obiteljskog nasilja Utočište Sveti Nikola. Ovaj je jubilej obilježen prigodnim programom uz podršku grada Varaždina i Varaždinske županije. Dom za žrtve obiteljskog nasilja Utočište Sveti Nikola ustanova je socijalne skrbi čija je priča započela prije 20 godina u Varaždinu s osnovnom djelatnošću smještaja te savjetovanja i pomaganja žrtvama obiteljskog nasilja. Kroz ove svih 20 godina moramo reći da je smješteno jako puno korisnika na današnji dan 975. Organizirali smo ovu proslavu kako bi se na neki način zahvalili našim osnivačima, gradu i županiji, kako bi se zahvalili, ne možemo reći svima, jer bi onda napunili cijelu arenu kada bi pozvali sve koji su nam pomagali svih ovih 20 godina, tako da velim, ovaj grad i županija su jako osjetljivi i svi nam pomažu. Nije bilo vrata na koje smo pokucali, a da nam se nisu otvorila, tako da velim, stvarno smo sretni, zahvalni i ponosni na ovih 20 godina. U prosincu 2003. godine Zaklada solidarnosti grada Varaždina i Caritas Varaždinske biskupije donijeli su ugovor o osnivanju Doma za žrtve obiteljskog nasilja Utočište Sveti Nikola, koji je pri Trgovačkom sudu u Varaždinu registriran u svibnju 2004. godine. 2013. upravljačka prava doma preuzimaju grad Varaždin i Varaždinska županija, a kroz godine dom je prepoznat po visokim standardima koje slijedi u svom radu. Županija financijski pomaže Utočište za žrtve obiteljskog nasilja. Znači, tu se ne radi nažalost samo o ženama, tu moramo pribrojiti i djecu koja su vrlo često uključena u to obiteljsko nasilje. I nasilja ima, ali se ne spominje i nad muškarcima, znači ide obostrano, eto, nažalost. Ja ću ovom prilikom zahvaliti svim dobrim ljudima koji su 20 godina svojim stručnim radom činili razliku u radu ovog doma, činili su razliku, znači, i na području cijele naše županije, pružajući doslovno utočište i doslovno dom svim žrtvama nasilja. Zahvaljujem im na tome i želim nam svima zajedno da svih narednih godina nemamo niti jednog korisnika, iako znamo nažalost da će to biti nemoguće. Ja se ovim putem zaista zahvaljujem svim djelatnicama i djelatnicima doma koji su ovih 20 godina se brinuli o žrtvama obiteljskog nasilja. Zastrašujući je broj da je kroz Utočište Sveti Nikola prošlo više od 1000 naših sugrađanki i sugrađana, a da ih možda i toliko još dan danas u tišini svojeg doma šuti i trpi. Grad Varaždin mora postati nulta točka koja ima nultu toleranciju na bilo kakvu vrstu nasilja, a pogotovo na obiteljsko nasilje. Prema statistikama, u Hrvatskoj svakih 15 minuta jedna je žena fizički zlostavljana, a nasilje nad ženama najrašireniji je oblik ugrožavanja temeljnih ljudskih prava. Stručno osoblje Utočišta Sveti Nikola svojim je korisnicima dostupno 24 sata dnevno tijekom radnog dijela tjedna, ali i u dane vikenda i blagdana, a i hitni smještaj se sukladno potrebama realizira i tijekom noći, vikendom i blagdanima. Stoga i ne čudi veliki broj korisnika koji su boravili u domu, i to iz svih krajeva Hrvatske.
Smještavamo žene i djecu žrtve obiteljskog nasilja iz cijele Republike Hrvatske, tako da nema pravila, znači traži se slobodno mjesto, ima razdoblja kada su svi kapaciteti popunjeni pa se uvijek traži mjesto, ali velim 24 sata smo dostupni i smještavamo otkuda nas god trebaju i zovu. Zna se da kod nas korisnice mogu ostati 6 mjeseci po zakonu, iznimno godinu dana. Ako su žene zbilje odlučile napustiti počinitelja nasilja i krenuti u novi život, znači one čak ostanu 6 mjeseci i produžavamo na godinu dana. Neke još nisu spremne pa otiđu nakon par dana. Nije lako doći, teško je, treba se prilagoditi na novi način života, tako da nema pravila što se tiče dolazaka. Ali mi se uvijek potrudimo oko svake korisnice i trudimo se, velim, da budući im duže da se nešto napravi. Kroz dva desetljeća rada puno je tu bilo događaja i trenutaka, teških, ali i onih veselih i nasmijanih, puno raznih životnih priča. No utočištu se najviše vesele kad im se jave njihove bivše štićenice, koje su stale na svoje noge, našle posao i počele normalan život. A što je, kako i sami ističu, glavni razlog zbog kojeg rade svoj posao. U biti oni se osjećaju kao jednoj nekakvoj velikoj obitelji, nismo veliki dom što nam je prednost, znači možemo se svima posvetiti i psihosocijalni tretman i savjetovanje traju 24 sata, kad se pije ujutarnja kava, svi smo zajedno, razgovaramo, proslavljamo i rođendane i sve ljepše događaje, naravno da i tužni smo kad su neki problemi kojih uvijek ima kao i u životu, ali velim, trudimo se humani biti i lijepo nam je i svi koji dođu osjete da naš dom ima i srce i dušu. Na tragu toga, u trenutku obilježavanja dva desetljeća njihovog rada su im i rođendanske želje. Želje su, recimo, da počnu novi život, da mogu biti samostalne, da nađu stan, posao, da djeca idu u vrtiće, škole, znači da život krene normalno dalje bez nasilja i da one vide da život može biti puno ljepši nego one koje su živjeli do tada. Obljetnici su se uz ostale uzvanike, suradnike i podupiratelje doma pridružile i bivše korisnice koje su tom prilikom podijelile svoja iskustva i sjećanja na, kako i same kažu, mjesto u kojem u slučaju teških situacija znate da postoje oni koji su spremni pomoći u bilo koje doba dana ili noći, te pružiti sigurno mjesto, toplu riječ i zagrljaj utjehe. Pod pokroviteljstvom Varaždinske županije i uz Republiku Sloveniju kao zemlju partner, u Varaždinu je održan 15. internacionalni kongres gastronomije tjesteničarstva i izvornih tjestenina Kompasta. Ovogodišnja jubilarna Kompasta svojim sadržajima nastavila je tradiciju promoviranja i preferiranja segmenta gastronomije posvećenog upravo tjesteničarstvu, a tema kongresa bila je tjestenina srce gastronomije. Od velikog i to značaja i što upravo ovaj segment u Hrvatskoj ima svojih i dobrih i loših strana. Ono što je dobro, što mi imamo zapravo izvrsne tjestenine, prepoznate i u inozemstvu, međutim još je nedovoljno si kapaciteti za nekakvi veći izvoz. Nepovoljno je to što za vrijeme turističke sezone je velika potreba tjestenina u Hrvatskoj, pogotovo sad ovih godina kad nam je najazda turista, i jednostavno moramo uvoziti tjesteninu. 53% tjestenine se u Hrvatsku uvozi, što nije dobar podatak. Hrvatska ima bogatu gastronomsku ponudu i tradiciju, u kojoj značajno mjesto zauzima tjestenina raznih vrsta, od šurlica, rezanaca, požiraki do fuži i pljukanaca. Tjestenina je od davnina dio bogate kulinarske tradicije i u hrvatskim recepturama odoljela globalnim trendovima, a mnogi hrvatski restorani upravo su prepoznatljivi po kvaliteti i autentičnosti kulinarske tjesteničarske ponude. Nama kao Varaždinskoj županiji je izuzetno drago što i ove godine možemo biti pokrovitelji ovakvog jednog kongresa. Cijeli program je bogat brojnim predavanjima koje će se danas održati ovdje, a isto tako u gospodarskoj školi u Varaždinu učenici srednjih, strukovnih i takvih zanimanja u ugostiteljstvu će održati svoje natjecanje, a poznato je svima da je Republika Hrvatska, isto tako i Varaždinska županija, bogata gastronomskom ponudom. I drago mi je da će posjetitelji danas ovdje moći kušati razne domaće, starinske, gastronomske delicije s područja Varaždinske županije i susjednih županija. Prema dostupnim podacima, Hrvati konzumiraju 40.000 tona tjestenine u godini, dok je u susjednoj Sloveniji konzumiraju tri puta više.
Uz to, Slovenija upravo na području enogastronomije ima mnogo toga za ponuditi, poput idrijskih žlikrofa. Možda u Sloveniji tjestenina nema tradicije kao možda u Italiji ili u azijskoj kuhini, ali ipak Slovenci volimo tjesteninu i ima poznat puno tvrtka koje su možda male obiteljske tvrtke koje se bave tjesteninom, a posebno poznata tjestenina su nam idrijski žlikrofi. To je jedno posebno jelo koje će se danas predstaviti, tako da se nadamo da ću i hrvatski posjetitelji upoznati to jelo i naučiti nešto o kulinaričkoj tradiciji u Sloveniji. Na kongresu se i ove godine okupila gastronomska elita, no organizatori su poseban naglasak stavili na domaća jela s tjesteninom s područja Varaždinske i Koprivničko-križevačke županije. Osnovna namjera Kompasta je to da preferira izvornu proizvodnju tjestenine. Dakle, na neki način budimo ono što su naše bake jele pripremale i što i danas pripremaju. Kao što ste vidjeli, ovdje smo mi jela takva pripremila, starinska jela, i mnogi od naših sudionika, a nas će ovdje biti oko 300, nisu nikad neka ta jela probali. Iako Hrvatska nema ni jednu tjesteninu zaštićenu na nivou Europske unije, udruga žena Đelekovec ponosno ističe svoje požirake, jedinu zaštićenu tjesteninu za juhu u Hrvatskoj, čije je umijeće izrade kao i drvenog alata za njihovu izradu u svibnju 2023. stavljeno pod preventivnu zaštitu kao nematerijalno dobro Republike Hrvatske. U Đelekovcu je to stoljetna tradicija izrade ove tjestenine, a specifično je po tome što se mora raditi ručno, znači radi se na posebnim daščicama, rebrastim, i kad se zapravo izradi, ona podsjeća na požirak, što je kajkavska riječ za grkljan. I to je zapravo, evo, ono, specifičnost. Juha prolazi kroz tu šupljinu i daje nekakav poseban okus, zato su naše domaćice zapravo uvijek se ponosile izradom te tjestenine. Ja sam u svojoj obitelji naučila od malih nogu, jer se to uvijek spravljalo za nekakve blagdane, za svečanosti, osobito pamtim za svatove. To su baš bili svatovski običaji i onda obično ide u tu juhu i još idu i jetrene knedlice, znači to je onda još ekstra okus. I evo, u mojoj obitelji se to od uvijek izrađivalo i još uvijek se izrađuje, ali i u mnogim đelekovečkim obiteljima. U sklopu kongresa održana su i stručna predavanja na različite teme, poput trendova i izazova modernog tjesteničarstva, ali i tjestenine kao baštine. A svi prisutni mogli su i degustirati te uživati u vrhunskim delicijama od tjestenine, koje su pripremali hrvatski i inozemni kuhari. Veselo je jutros bilo u ulici Augusta Šenoe u Varaždinu, gdje je održana tradicionalna manifestacija Bez zelja nema veselja. Sarma je zasigurno jedno od dražih i poznatijih zimskih jela u našim krajevima, a posebno je svi vole kad se sprema od varaždinskog zelja. Ovu dobitnu kombinaciju već duži niz godina u humanitarnu akciju pod nazivom Bez zelja nema veselja objedinjuje Varaždinska gradska tržnica. Jedna od glavnih zadaća gradske tržnice je biti podrška našim lokalnim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstava, a jedan od načina na koji to radimo je upravo i organizacija ovakvih manifestacija. Uz to što želimo biti podrška našim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, svakako želimo utjecati na svijest naših građana o važnosti zdrave prehrane i konzumacije zdravih namirnica koje su proizvedene od naših lokalnih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Tako ovdje danas imamo evo 15. po redu manifestaciju Bez zelja nema veselja, gdje slavimo varaždinsko zelje kao jedan od zaštićenih proizvoda varaždinskog kraja. Tom prilikom su naši učenici iz gospodarske škole Varaždin pripremili 300 porcija sarmi koje će biti ovdje i podijeljene, a sav prihod ide u humanitarne svrhe, odnosno namijenjen je kulinarskom praktikumu gospodarske škole kao podrška njihovim učenicima u daljem obrazovanju i razvoju njihovih vještina. 15. manifestacija na našem Varaždinskom placu Bez zelja nema veselja. Zahvaljujem se naravno organizatorima našoj gradskoj tržnici Varaždin, ali i gospodarskoj školi koja je pripremila
primila ove prekrasne proizvode od Zelja i mogu se po 3 eura dobiti i sve ide u humanitarni prilog da se napravi jedan moderni praktikum te gospodarske škole. Ali nije danas samo na placu, u subotu bez Zelja nema veselja, tu je i sam OPG-ova, imamo skoro 20 OPG-ova iz naše županije. Dakle, cjelogodišnja događanja na našem placu se događaju, nastavljaju. U tradicionalnu humanitarnu akciju Bez zelja nema veselja svake se godine redovno uključuje i donira potrebne namirnice za pripremu sarme gospođa Marija Cafuk, čuvarica sjemena varaždinskog zelja. Već čitav niz godina na varaždinskoj tržnici organiziramo humanitarnu akciju. Uvijek su nekako donacije sa našim varaždinskim zeljem, odnosno kuhamo sarmo nekih 300 porcija ili 600 komada u suradnji sa gospodarskom školom, učenicima, kuharima koji se uče za kuhara. S našim varaždinskim zeljem oni prave sarmu. Znači, varaždinsko zelje je karakteristično zelje za pravljenje sarme. Ima jako tanak list, čvrsto zbijenu plosnatu glavicu i čista drukčiji okus nego sva ostala zelja, onak je više hrenasto, pa zato ga i naše domaćice vole i svi vas traže kud god, gdje god se pojavljujem, pita da li su to plosnate glavice koja čista drukčija zgleda nego ostala zelja. Cafuk ističe kako se svijest o varaždinskom zelju i njegovoj zaštiti kao autohtonog proizvoda uvelike podigla posljednjih nekoliko godina. Svijest oko nabavke varaždinskog zelja i kupovine varaždinskog zelja se podigla samim tim kad je ono bilo priznato na Europskoj uniji, znači kad je varaždinsko zelje dobilo onaj znakić da je to oznaka izvornosti i naravno da vam ljudi dolaze baš k meni doma, na moj kućni prag dolaze ljudi iz Zagreba i mi smo tu blizu Slovenije, iz Slovenije, iz Bjelovara, iz cijele Hrvatske dolazi po varaždinsko zelje, pogotovo u ovo vrijeme kad je bilo vrijeme kiseljenja varaždinskog zelja i naravno da svi gledaju u toj vreći da li je to plosnata glavica i da li ima taj znakić. Sarmu su pripremili učenici iz Varaždinske gospodarske škole pod nadzorom svojih mentora. Kako naša škola obrazuje učenike za ugostiteljska i turistička zanimanja, naravno da se rado uključujemo u sve manifestacije gdje se može pokazati što naši učenici znaju i što oni rade i uče u školi. Evo tako smo se i vrlo rado odazvali i ovoj akciji koja dakle dijelom i dobro će donijeti našim učenicima zato što će donacijama, odnosno prihodom od prodaje sarmi biti opremljen naš novi kuharski praktikum, a zato će dobiti naši sugrađani ukusne sarme. Tajna je recepta je naše varaždinsko zelje, fino ovoga meso friško, riža. Listovi su ovoga varaždinskog zelja su vrlo podatni, znači lako se formiraju, motaju, brzo se skuhaju, dobro su kiseli, znači to je karakteristika dobre sarme i velika volja ovoga kod pripreme. Mi se rado odazovemo na svaku akciju, znači motamo ovoga sarmu. Tu reakcija sugrađana naša je dobra. Oni vole sarmu, odazovu se, a pogotovo kada je i u humanitarne svrhe. Znači škola već ima veliko iskustvo sa formiranjem, na zeljerijadi sudjelujemo tak da je veliko iskustvo sa sarmom. A i sugrađani vole kad djeca to rade. Događaj Bez zelja nema veselja privukao je velik broj posjetitelja, a zimski program na Varaždinskom placu nastavlja se tradicionalnim izborom za najkumicu koji će se održati 7. prosinca ove godine. U punoj koncertnoj dvorani Hrvatskog narodnog kazališta u Varaždinu održan je godišnji koncert svih sekcija Kulturno-umjetničkog društva Hrvatskih željeznica Varaždin. Najstarije kulturno-umjetničko društvo koje djeluje na području grada Varaždina, KUD Hrvatskih željeznica, u prepunoj koncertnoj dvorani Varaždinskog kazališta održalo svoj godišnji koncert na kojem su nastupile sve sekcije društva, folklorna i tamburaška, a na sceni im se pridružio i puhački orkestar. Bez vas kao publike i bez nas kao članova ne bi bilo kulturne zajednice u Varaždinu. Ono što čini ovu večer posebnom je način na koje se tri sekcije spajaju, danas po prvi puta. Svi ovi dragi ljudi koje ćemo vidjeti ovdje dali su srce i dušu. Želim zahvaliti mojim dragim članovima koji svaku moju ideju prihvate sa smiješkom, a sa još većim osmijehom ju provedu u djelo.
Svaki korak, svaki trzaj žice i svaki dah trube koji ćete danas čuti nosi srce k vama, rekla je predsjednica KUD-a Hrvatskih željeznica Varaždin Biljana Bojađijeva-Žvorc. Sve tri naše sekcije su dogovorno, evo, ovdje budu vam prezentirali nekoliko najljepših svojih skladbi. Naše folklorno društvo će vam pokazati bunjevačke igre i ovdje je također i Zagorje. Naravno, naša dika i ponos su tamburaši i ovdje će vam i oni izvesti nekolika tamburaška kola. Šta je ovdje posebno, a to je zajedno točka koja će biti na kraju, jedna zajednička izvedba svih tri sekcija. Ja se nadam da će vam se dopasti, to je nešto prvo što smo napravili, prvi puta i nadam se da neće biti i zadnji puta. Ove godine stvarno više prestali smo brojiti nastupe, najviše brojimo one velike turneje, stvarno smo bili u cijeloj Europi, znači počevši od sjevera, od Velike Britanije, do lani smo bili u Makedoniji, za sljedeću godinu planiramo ponovno u Njemačku i u Bugarsku, tako da evo to će biti naše dvije sekcije, ovdje su naši puhači koji će ići sad u Makedoniju sljedeće godine. Znači, te su turneje koje brojimo. Brojimo naravno i sve nastupe koje smo napravili. Pred varaždinskom publicom su nam uvijek najdraži nastupi. Svakako prepoznatljiv dio ovog društva je puhački orkestar u kojem, prema riječima voditelja Darka Navoja, u posljednje vrijeme nedostaje članova. No bez obzira na tu činjenicu, uspjeli su se okupiti za prigodu godišnjeg koncerta. Ja sam u tom orkestru, počevši od sviranja mog samog od 82. godine, a kao dirigent vodim orkestar od 92. godine, znači već sam polako pred pensijom, imam pun radni staž. Budući da je cijeli KUD na okupu, smo popularne skladbe odabrali, tako da ćemo čuti, ne bih štel sve otkriti, ali ja vas uvjeravam da bude jako zgodno. Imamo dosta velike probleme sa okupljanjem. Evo, danas nas se okupilo 25, to je respektabilna brojka. Inače nas zna doći jako, jako manje, puno manje. Sjećamo se s radošću onih bivših godina kad nas je bilo po 50, pa čak 60. Uz bogatstvo glazbe i plesa, svojim prisustvom podršku su izrazili zamjenik gradonačelnika grada Varaždina Miroslav Marković, predsjednik gradskog vijeća Lovro Lukavečki i direktor varaždinske gradske tvrtke Varkom Bruno Ister. Mislim, zaista mi je posebno zadovoljstvo biti danas ovdje na 75. obljetnici KUD-a Hrvatskih željeznica. Znači, to je, ja bih rekao, zaista jedna institucija što se tiče folklora, ne samo folklornog sekcija, nego i puhački je iz 1931. Znači, još malo pa 100 godina, tako da zaista, evo, iznimna prilika da i upoznamo njihov nekakav stvaralački opus, ali i da na neki način pozdravimo sve one generacije koje su prošle kroz ovaj KUD-a. Znamo da je jako puno Varaždinaca i Varaždinki, ne samo Varaždinaca i Varaždinki, nego i iz Varaždinske županije i neki prošli kroz ovaj KUD i meni je posebno zadovoljstvo da oni nastavljaju svoju tradiciju, nastavljaju svoja putovanja, prezentiraju naš grad u najboljem svjetlu. Evo, ja im čestitam ovaj put na godišnjici i želim još puno nastupa, ne samo u Varaždinu, nego Hrvatskoj po svijetu. Od svog osnutka 1931. godine, kroz ples, pjesmu i glazbu, KUD Hrvatske željeznice njeguje hrvatsku tradicijsku kulturu i s velikim uspjehom prikazuje ju u domovini svijetu, a kvalitetu izvedbe još je jednom dugotrajnim pljeskom nagradila zadovoljna publika. Stigli smo do kraja VTV Dnevnika. Ugodan vam nastavak ovog produženog vikenda, a mi smo s vama ponovno u ponedjeljak u 18 sati. Doviđenja do tada.